Na predstojećim izborima za Hrvatski sabor za 11. izbornu jedinicu moći će glasati hrvatski državljani koji nemaju stalno mjesto prebivališta u Hrvatskoj. Lista broji 14 kandidata iz cijelog svijeta. Predstavnik za Hrvatski sabor iz Tuzlanskog kantona je Daniel Nikolić. S jedne strane, dakle, odgovornost s obzirom da ova, dakle, županija je prepoznata u programu, u projektima, u politici Vlade Republike Hrvatske. I evo, 4. i 5. 7. dakle, ove subote, nedelje, svi hrvatski državljani koji nemaju prebivalište u Republici Hrvatskoj mogu izaći na izbore, mogu dati podršku HDZ-u i mogu dati podršku nekom od kandidata na toj listi. Ukoliko dobije povjerenje glasača, prioritet će mu biti održavanje dobrih odnosa sa institucijama Republike Hrvatske, navodi Nikolić. Smatramo vrlo značajnim povezivanjem ovog našeg prostora Bosne i Hercegovine u cjelini još čvršće i jače sa Republikom Hrvatskom. Najprije tu mislim na jedan gospodarski segment, dakle, gdje mi možemo iskoristiti vrlo dobre prakse koje Hrvatska kao članica Europske unije ima u okviru Europske unije. Zatim, riječ je o jednom velikom rasponu mogućnosti korištenja europskih fondova. Mi smo tu na jednoj vrlo niskoj razini kao naša županija, nemamo prekograničnih partnera, a imamo velike mogućnosti. Zagovaranje potpune konstitutivnosti naroda u Bosni i Hercegovini bit će još jedan od prioriteta ukoliko uđe u Hrvatski sabor. Vjeruje da će značajan broj glasača iz Bosni i Hercegovine izaći na izbore. Ograničavajuće se malo okolnosti budući da je samo u Tuzli izborno mjesto, a dakle cijela, evo, sjeveroistočna Bosna bi trebala doći tu, tako da s te strane su možda neke malo otežavajuće okolnosti, ali svakako očekujemo da će, kao i do sada, Hrvati u Bosni i Hercegovini prepoznati značaj koji Vlada Republike Hrvatske ulaže u boljitak cijele Bosne i Hercegovine. U Bosni i Hercegovini će 4. i 5. jula biti otvoreno 6 biračkih mjesta u gradovima u kojima su sjedišta hrvatskih diplomatsko-konzularnih predstavništava: Sarajevu, Mostaru, Banja Luci, Tuzli, Vitezu i Livnu.